vas, djeco, da mi oprostite što sam ovu knjigu posvetio odrasloj osobi. Ali za to imam jednu vrlo ozbiljnu ispriku. Ta odrasla osoba mi je najbolji prijatelj kojeg imam na cijelome svijetu. Imam i drugu ispriku. Ta odrasla osoba može razumjeti sve, pa čak i knjige za djecu. Imam i treću ispriku. Ta odrasla osoba živi u Francuskoj, gdje je gladna i gdje je hladno. I potrebno da ju neko utješi. Ako sve te isprike vam nisu dovoljne, ja ću rado posvetiti ovu knjigu djetetu koja je nekoć bila ta odrasla osoba. Sve su odrasle osobe nekoć bile djeca, ali malo njih se toga sjeća. Ispravljam, dakle, svoju posvetu. Leonu Vertu, ali kada je bio mali dječak. Jednom, kada mu je bilo tek 6 godina, vidio je neku sliku u knjizi o prašumi. Slika je predstavljala zmijskog cara kako guta neku zvijer. Evo kopije tog crteža. U toj knjizi je pisalo: zmijski car guta svoj plijen u jednom jedinom zalogaju. I to bez žvakanja. Nakon toga se više ne može micati, te prospava 6 mjeseci dok ga ne probavi. To ga je navelo na mnoga razmišljanja u pustolovinama u prašumi. Pa mu je jednom pošao za rukom, olovkom u boje nacrtati svoj prvi crtež. Njegov crtež broj 1 izgleda je ovako. Pokazivao je svoje remek djelo odraslim osobama i upitao ih je: da li vas moj crtež plaši? Zašto mi te plašio šešira? Njegov crtež nije prikazivao šešir. Prikazivao je zmijskog cara kako probavlja slona. Te nacrtao zmijskog cara iznutra kako bi odrasle osobe mogle razumjeti. Pa njima uvijek sve treba tumačiti. Njegov crtež broj 2 izgledao je ovako. Odrasle osobe su mu savjetovale da se okani crtanja zmijskog cara izvana iznutra, da se radije posveti zemljopisu, povijesti, računu i gramatici. I tako eto u 6. godini napustio divno zanimanje slikara. Bio beshrabren neuspjehom njegovih crteža broj 1 i broj 2. Odrasle osobe nikad ništa ne razumiju same, a djecu zamara da im sve uvijek na novo tumače. Mora je, dakle, izabrati neko drugo zanimanje, pa je naučio upravljati avionom. Letio sam posvuda po svijetu. Tako je tokom života. Mnogo puta dolazio u dodir s nekim ozbiljnim ljudima. Dugo je živio među odraslima. To nije bitno popravilo njegovo mišljenje o njima. A kada bi među njima sreo nekoga, tko bi mu se činio možda čak malo zanimljivijim, iskušavao bi sad svojim crtežom broj 1 koji je stalno čuvao za sebe. Htio je znati da li ga ta odrasla osoba doista razumije, ali ona bi uvijek odgovarala: to je šešir! On mu tada ne bi pričao ni o zmijskom caru, ni o prašumi, ni o zvijezdama. Spustio bi se na njegovu razinu. Pričao bi mu o golfu, bridžu, politici i o kravatama. A odrasla osoba bila bi vrlo zadovoljna što upoznala tako razborita čovjeka. Tako je živio sam, bez ikoga s kim bi mogao iskreno porazgovarati. Sve dok mu se pred 6 godina nije dogodio kvar u pustinji Sahari. Nešto mu se bilo slomilo u motoru, a kako uza se nije imao ni mehaničara, ni putnika, morao se spremiti da sasvim sam pokuša izvršiti jedan težak popravak. Bilo je to za njega pitanje života ili smrti. Imao je pitke vode jedva za 8 dana. Prve večeri, kako zaspao na pijesku.
na tisuće milja daleko od ljudskih naselja. Bio sam mnogo osamljeniji od bilo kakvog utopljenika na splavi usred oceana. Bio je mnogo usamljeniji od bilo kakvog utopljenika na splavi usred oceana. Stoga, možete zamisliti koliko se iznenadio kada ga je u zoru probudio neki smiješni glasić. Molim vas. Molim vas. Nacrte mi ovcu. A! Nacrte mi ovcu. Ali, što ti radiš ovdje? Nacrte mi ovcu. Hajde, treba mi ovca. Ja ne znam crtati. A ne smeta. Hajde, nacrtaj mi ovcu. Ne, ne. Neću ja slona u zmijskom caru. Zmijski car je vrlo opasan, a slon je glomazan. Ja hoću ovcu. Nacrtaj mi ovcu. A dobro. Kad baš hoćeš. Evo. Ne. To je bolesna ovca. Ja hoću zdravu ovcu. Hajde, nacrtaj mi drugu. Evo. Ova ovca nije bolesna, vidi. Pa kad to nije ovce nego ovan. Vidi, ima rogove. Hajde, nacrte mi zdravu ovcu. Ali bez rogova. Evo, sad ćeš sigurno biti zadovoljan. Ta ovca je odviše stara. Nacrte mi onu koja će dugo živjeti. Evo ovako. Ovo je kutija. U kutiji je ovca. Pa to je baš ono što sam želio. Što misliš? Hoće li ovoj ovci u kutiji biti potrebno puno trave? Zašto? Pa znaš, kod mene sve tako malo. Mana, crtao sam ti sasvim malo ovcu. Trebat će joj sasvim malo trave, budi bez brige. Gledaj, zaspala je, zaspala je. Odakle dolaziš ti, maline moji? I kamo ćeš ponijeti svoju ovcu? Dolazim s jednog drugog planeta. Znaš, moj planet je jako, jako malen, ali meni sasvim dovoljno velik. Ona moću ponijeti svoju ovcu. A kutija što si mi je dao, bit će noću kućica za moju ovcu. Pa ako hoćeš, nacrtat ću ti brnjicu, da ju privežeš, da ne odlute nekamo. Kamo bi otišla? Pa, bilo kamo, ravno, preda se. Nije važno. Ravno idući, ne stiže se baš dalje. Ravno idući, ne stiže se baš dalje. I tako je saznao drugu vrlo važnu stvar, da je njegova rodna planeta jedva nešto veća od obične kuće. Jedan je turski astronom 1909. godine spazio taj asteroid samo jedan. Pričavam vam i ove pojedinosti asteroidu B612 isključivo zbog odraslih osoba. Odrasli vam vole brojeve. Kada upoznate nekog svog novog prijatelja, odrasli vas nikada ne pitaju onome što je bitno. Nikad vam ne kažu kakav je zvuk njegova glasa ili koje igre najviše voli.
ili skupljale leptire? Nego vas pitaju koliko je visok, koliko je težak, koliko mu otac zarađuje. I tek onda misle da su ga upoznali. Ako odraslima kažete, vidio sam lijepu kuću od ružičaste cigle s geranijama na prozorima i golubovima na krovu, oni jednostavno neće moći zamisliti tu kuću. Ali ako im kažete, vidio sam kuću od 100.000 franaka, tek će vam onda uzviknuti, kako je lijepa! Isto tako, ako odraslima kažete, dokaz da je mali princ postojao je taj što je bio divan, pa što se smijao, što je želio ovcu. Kada čovjek želi ovcu, to je dokaz da postoji. Oni će samo slegnuti ramenima i smatrat će vas djetetom. Nego, ako im kažete planeta s koje dolazi mali princ je asteroid B612, tek će vam onda povjerovati. A takvi su oni, a ne valja se s tog na njih ljubiti. Da li je istina da ovci jedu grmlje? Istina je. Ali ovci jedu i baobabe. Što su to baobabe? Je li to grmlje? Ama nije to grmlje. To ti je drveće visoko poput crkve. Ima čitavo krdo slonova, ne bi izišlo na kraj s jednim jedinim baobabom. Ali prije nego što narastu tako veliki. Baobabi su mali, zar ne? Ali ako ovci jedu grmlje, jel to znači da jedu i cvijeće? Joj, malci jedu sve na što najđu. Čak i cvijeće s trnjem. Čak i cvijeće s trnjem. A čemu onda služi trnje? Joj, ničemu, to je čista zloba cvijeća. Ali cvijeće je slabo, bezazleno. Ono se brani svojim trnjem. Ako ti tako kažeš... Dakle, ti zaista misliš... Joj, ja ne mislim, ali ni moj, nego znam, viš. Ti govoriš kao i druge odrasle osobe. Ti kao sve znaš, sve si pomiješao, sve si pobrkao. Odlazim da znaš. Cvijeće već milijunima godina stvara sebi trnje. A ovce već milijunima godina jedu cvijeće. I zar nije bitno to što mali princ želi shvatiti zašto se cvijeće toliko trudi da sebi napravi trnje koje ničemu ne služi? I zar nije važan taj rat između cvijeća i ovaca? Ako čovjek voli jedan cvijet koji postoji kao jedini uzorak među milijunima i milijunima zvijezda, pa dovoljno je da ga samo pogleda pa da bude sretan. On kaže sebi, moj cvijet je tamo negdje. Ali ako ovca pojede cvijet, to je za njega kada su se najedanput ugasile sve zvijezde. I zar to nije važno? Nije više mogao izustiti ni riječ. Odjednom je počeo jecati. Bila se spustila noć. Na jednoj zvijezdi, na jednoj planeti, na mojoj planeti, na Zemlji, postojao je jedan mali princ kojega je trebalo utješiti. Cvijet koji voliš nije u opasnosti. Tvojoj oci ću nacrtati brnjicu. Tvojem cvijetu ću nacrtati oklop. Ja... Nije baš znao što da kaže. Osjećao se vrlo nespretno. Nije znao kako da mu priđe, gdje da mu se približi. Tajanstvena je zemlja suza. Probudila. Još sam sva rašupana.
Oprostite, molim vas! Kako ste lijepi. Zar ne? A rodila sam se u isto vrijeme kad i sunce. Mislim da je vrijeme doručku. Budite toliko dobri i polite me vodom. Za doručak. Da, vodom. A što ako dođu tigrovi sa svojim panđama? Ma na mojoj planeti vam nema tigrova. Osim toga, tigrovi ne jedu travu. Ali ja nisam trava, ja sam ruža! Oprostite. Plašim se i propuha. Imate li kakav zaklon? Zaklon? Pa da, zaklon na zvonce ili tako nešto. Jer znate, ovdje je vrlo hladno. A tamo dakle ja dolazim... Došlo je u obliku sjemenke. Nije mogla ništa znati o drugim svjetovima. A gdje je taj zaklon? Upravo sam htio otići po njega. Ali ste mi vi nešto govorili. Vjerujem da je za svoj bijeg iskoristio jednu sevu divi ptica. Toga jutra, prije polaska, lijepo je uredio svoju planetu. Pomno je čistio svoje vulkane. Imao je dva živa vulkana i jedan ugasni vulkan. No, kako je govorio... Pa nikad se ne zna. Očistio je taj ugasni vulkan. Nakon što su vulkani očišćeni, rade mirno i bez prestanka, bez erupcija. Vulkanske erupcije su kao vatra u kaminu. Dakako, mi smo na našoj zemlji premalim da bismo očistili naše vulkane. Eto zašto nam stvaraju tolike neprilike. Kada je posljednji put zalio svoju ružu i spremao se da je stavi pod staklo na zvono, on osjeti želju da zaplače. Zbogom. Zbogom. Bila sam glupa. Oprosti mi. Ja te volim i ja sam kriva što ti o tome nisi ništa znao. Ali ti si bio isto toliko glup kao što sam ja. Ma pusti zvono, ne treba mi više. Ali vjetar. Ma dobro će mi doći svježi noćni zrak. Ja sam ruža. A životinje? Ma moram podnijeti dvije ili tri gusinice ako želim upoznati leptire. Čini se da su vrlo lijepi. A uostalom, tko će mi inače posjetiti? Ti ćeš biti daleko. A veliki za životinja ne bojim. Imam ja svoje panđe i svoje trnje. A uostalom, odlučio si otići. Pa idi. Ja ću te čekati. Znam da ćeš se vratiti. Podanika, priđi bliže da te bolje vidim. Priđi bliže da te bolje vidim! Zjeva ti prisustvo kralja! Protivi se dvorskim pravilima! Zabranjujem ti zjevanje! Zabranjuje! Prostite, kralju. Dugo sam putovao i nisam spavao. Ako je tako, onda ti naređujem da zjevaš. Iako za mene, zjevanje je rijetkost. No hajde zjevaj, to ti sada naredba! Zjevaj! Uplašio sam se i ne mogu zjevati. Onda ti naređujem da čas pjevaš, čas zjevaš. Kralju, oprostite što ću vas pitati. Naređujem ti da me pitaš. Nad kime vi vladate? Nad zvijezdama i planetima. I zvijezde vas slušaju. Pa naravno, ja mrzim neposluh. Želio bih vidjeti zalazak sunca. U redu, vidjet ćeš zalazak sunca. Kada će to biti? To će biti... večeras, pri zalazu sunca. Vidjet ćeš kako će me sunce poslušati. Ha, znači tako. Dobro, u redu, kralju. Odrasli su zaista jako čudni. Zbogom, kralju! Zbogom, mladiću! Želim ti puno izlazaka i zalazaka sunca! Želim ti puno izlazaka i zalazaka sunca! Thank you.
Budite pozdravljeni. Dobar dan. Imate smiješan šešir. To je da bi mogao pozdravljati i odzdravljati kada mi kliču. No, nažalost, ovdje nitko nikada ne prolazi. Zaista? Zaista. Zato je baš divno što si ti ovamo došao. No, hajde, zapliši mi malo rukama da ti mogu odzdraviti. Ovdje je zabavnije nego kod onoga kralja. Joj, ti mi se stvarno diviš. Što to znači diviti se? To znači da priznaješ da sam ja i najljepši, i najbogatiji, i najpametniji čovjek na ovoj cijeloj planeti. Ali ti si sam na ovoj planeti. Pa kakve to veze ima? Divi mi se. Dobro, divim ti se kad ti toliko do toga stalo. Odrasli su zaista jako čudni. Zbog mu obraženko! Gasila vam se cigareta. 3 su 14, 16. Nemam ponovno vremena da je zapalim. 16 i ovo tu je 26. Briši iš, molim te. I ovo 26 plus 5 je 31, znači to je, dakle, 1.465.331. Milion čega? Pa zvijezda! Zvijezda. Što radiš s tolikim zvijezdama? Ja ih brojim i ja ih prebrojavam. Da, ali što radiš s njima? Ja ih dječiće posjedujem i brojim, a mogu ih staviti i u banku. U banku? Kako? Pa gledaj, na komadić papira zapišem broj svih mojih djeco, mojih zvijezda i zaključujem ih u ladicu. Zaključiš ih u ladicu? Da, u ladicu. To je sve? I to je sve. Ti zbilja nisi potreban zvijezdama ako ih zaključavaš u ladicu. Zbogom. Zbogom. Palim. Gasim. Palim. Gasim, palim, gasim. Zašto si upravo ugasio svjetiljku? Palim, pa da mogu ponovno upaliti. Onda nisi trebao ni gasiti. Palim, možda, ali takva je naredba. Palim da bi gasio, a gasim da bi palio. To je zaista smiješno. Pališ da bi gasio, a gasiš da bi palio. Palim, gasim. Palim, gasim, onda idem spavati, jer najviše od svega na svijetu volim spavati. To je valjda zato što po noći radiš. Onda lako noć. Dobar dan. Sam bih se mogao sprijateljiti, jer ja sam pospanac, ali moram dalje. Palim, gasim,
Gle, gle, evo konačno jednog istraživača. Odakle dođe, dječeće? Iz svemira. Kakva je to debela knjiga? Što vi ovdje radite? Ja sam ti istraživač. Što je to? A to ti je... To ti je znanstvenik koji bilježi gdje se nalaze mora, rijeke, gradovi. Čekaj, što sam rekla? Geograf? Istraživač? Istraživač, geograf? Rekli ste da ste geograf? A da, to ti je znanstvenik koji bilježi gdje se nalaze mora, rijeke, gradovi i pustinje. Vaš planet vrlo lijep. Ima li na njemu mora, rijeka, gradova ili pustinja? Ja ti to ne znam. Ja samo bilježim u ovu svoju knjigu ono što istraživači otkriju. Ali vi ste geograf! Pa dobro, ali nisam istraživač. Ali, čini mi se da ti dolaziš iz daleka. Ti si sigurno istraživač. Ajde, opiši mi svoju planetu. Čekaj. Dakle, da čujem. Moja planeta je jako mala. Imam tri vulkana. Dva živa i jedan ugasli. Jedan ugasli vulkan. Imam jednu ružu. Jao, ma to mene zanima. Ja ne upisujem cvijeća. Ali zašto? Zar ima ičeg ljepšeg od cvijeća? Ja zapisujem samo ono što je trajno. Cvijeće je prolazno. Cvijeće je prolazno? Moja ruža je prolazna. Ja sam je ostavio doma sasvim sam. Što biste mi savjetovali? Koga još da posjetim? Pa plane zemlju, čujem da je ona na dobrom glasu. Koji sam tu planet stigao? Na zemlju si stigao. U Afriku. Zar ovdje nema ljudi? Ovo je pustinja, a zemlja je velika. To vidim ja. Da je milion puta veća od mojega planeta. Ali gdje su ljudi? Ne znam. A zašto si ti došao ovamo na zemlju? Ostavio sam svojega prijatelja, pilota. Čiji se avion srušio. Sada ga tražim. Ali ovdje nema nikoga drugoga osim mene. Pustinske zmije. Čovjek je pomalo osamljen ovdje u pustinji, zar ne? Čovjek je osamljen i među ljudima. Čudno si ti životinja. Tanka, kao prst. A nemaš noge. A ne možeš putovati. Mogu ja putovati brže nego što ti slutiti možeš. A mogu te odvesti dalje nego brod, nego avion. Ako te dotakne. Pa dotakni me! A ne, neću. Ti dolaziš s neke druge zvijezde. Žao mi te je i neću te dotaknuti. Zašto stalno govoriš o zagonetkama? Volim zagonetke. Sama ih smišljam i sama ih rješavam. Ima li koga? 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 Tko si to javlja? Javlja. Budite mi prijateljem. Prijateljem. Ja sam sam. Sam. Čudno. Kao u svemiru. Čuješ? A ne vidiš nikoga. Pa dobar ti dan, mladiću. Dobar dan. Ko si ti? Ja? Ja sam lisica. Kako si lijepa. Hajde, dođi da se igramo. Znaš, jako sam tužan. A ne. Ne mogu se s tobom igrati. Najprije me moraš pripitomiti.
Što to znači pripitom? To znači uspostaviti međusobne veze. Uspostaviti veze? Pripitomiti? Pa naravno, jer ako me pripitomiš, bit ćemo potrebni jedno drugome. Ja ću za tebe biti jedina na svijetu, a ti ćeš za mene biti jedine na svijetu. Ali vidiš, postoji jedna ruža. Mislim da ona mene pripitomila. To mi je žao. Iako je moguće. Jer ti imaš kosu boje zlata. Pa bilo bi divno da me pripitomiš. I zlatna žita će me uvijek podsjećati na tebe. I rado ću slušati šapot vjetra u žitu. Što moram učiniti? Najprije, sjedi tamo malo dalje, u travu. Ja ću te gledati krajičkom oka, a ti ne smiješ ništa govoriti. Govor je izvor svih nesporazuma. Ali svaki dan smiješ sjesti malo bliže. Plače mi se. Ali zašto plačeš? Pa ti si htjela da te pripitam. Pa naravno. A zašto onda plačeš? Zbog zlatne boje. Boje žita. I zato ću ti darovati jednu tajnu. Vrlo jednostavna. Čovjek samo srcem dobro vidi. Bitno je očima nevidljivo. Bitno je očima nevidljivo. Ljudi su zaboravili tu istinu, ali ti je ne smiješ zaboraviti. Ti si zauvijek odgovoran za ono što si pripitomio. Ti si odgovoran za svoju ružu. Ja sam odgovoran za moju ružu. Za moj cvijet. Tvoje su uspomene vrlo lijepe, ali ja još nisam popravio avion, a nemam više ničega za piće. Pa bih bio jako sretan kad bih se mogao sasvim polako uputiti nekom izvoru. Ljudi s tvoje planete gaje 5000 ruža u jednom vrtu i ne nalaze u tome ono što traže. Ne nalaze. Ali ipak, ono što traže, može se naći u jednoj jedinoj ruži. Ili malo vode. A ti sada moraš na posao. Moraš se vratiti s ovome motoru. Čekat ću te. Kada se sutradan navečer pilot vratio s posla, ugledao je maloga princa kako sjedi gore na zidiću i s nekim razgovara. Imaš li dobro otrova? Jesi li siguran da se neće dugo mučiti? Tada je spustio pogled do podnože kamenog zida i odskočio. Tu, ustrmljena prema malome princu, stajala je jedna od onih žutih zmija što ubije za 30 sekundi. Pa što ovo znači? Sad razgovaraš sa zmijama.
Gledao ga je ozbiljno i obavio mu ruke oko vrata. Osjetio je kako malom princu srce kuca kao ptičice koja umire, pogođena iz puške. Drago mi je što si našao kvar na motoru. Sada se možeš vratiti kući. Ja sam se došao s tobom zauvijek oprostiti. Ti ćeš otići, a ja se danas vraćam kući. No, to je mnogo dalje, mnogo teže. Ali ja imam tvoju ovcu, moju ovcu, pa i brnjicu imam. Ali maleni moj prijatelju, ja želim i dalje slušati tvoj glas. Slušati kako se smiješ. Ti ćeš me moći čuti, jer će se moja zvijezda nalaziti točno iznad ovog mjesta na kojem mi sada stojimo. Ne želim te napuštati. Ne želim da odeš. Ono što je važno, ne vidi se. Gledat ćeš tako noć u zvijezdu. Moja zvijezda je premalena da bih ti sada pokazao gdje će se nalaziti. Ovako je bolje. Ma tako ćeš ti voljeti gledati sve zvijezde. Sve će one tebi biti drage. A osim toga, darovat ću ti nešto. Ah, maleni moj prijatelju. Kako volim taj smijeh. Kada budeš noć gledao u nebo, u zvijezde, on će biti na jednoj njih i smijati se. A to će za tebe biti kao da se sve zvijezde smiju. Jedino ti ćeš imati zvijezde koje se smiju i bit će ti drago što si poznao. Zauvijek će te ostati prijatelji. Otvorit ćeš katkada prozor. Onako, iz zadovoljstva. Tvoji će se prijatelji čuditi kada vide kako se smiješ gledajući u nebo, a ti ćeš im tada reći da, zvijezde me uvijek tjeraju na smijeh, a oni će misliti da si lud. Baš sam ti podvalio. To će biti kao da ti je mjesto zvijezda poklonio prekraš zvončića što se znaju smijati. Noćas, znaš, nemoj doći. Neću te napuštati. Griješiš. Biće ti teško, činit će ti se kao da je mrtav. Ali to neće biti istina, razumiješ? To je predaleko. Njegovo tijelo odviše je teško. On je zašutio. Je zaplakao. To je tamo. Pusti da koraknem sam. Znaš. Moja ruža. Ja sam za nju odgovoran. Ona ima samo 4 bijedna trna da je štite od svijeta. Eto. To je sve. Još je malo okljevao. Zatim ustade. Korakne. Pored gležnje mu samo bijesne žuta munja. Stajao je nepomično jedan tren. Nije viknula. Padao je polako. Kao što pada stavno. Čak nečujno. Zbog pjeska. Otada je dakako prošlo već 6 godina. Pilot je bio jako, jako tužan. I kada su ga ljudi pitali zašto je tužan, on bi im rekao da je samo malo umoran. Nikada još nikome nije ispričao u priču. Sada se već malo utješio. Dobro, ne baš sasvim, ali zna da se mali princ znači vratio na svoju rodnu planetu. Jer mu Zoru nije pronašao tijelo. I voli noće slušati zvijezde. Teko 5 milijuna zvončića. A ponekad pomisli da je na brnjici zaboravio nacrtati kožni remen, te da ga nikada neće moći pričvrstiti ovci. Ili što je ako ipak ovce pojela ružu? Ponekad kaže sam sebi, ma sigurno nije mali princ noću zaboravio staviti ružu pod stakleno zvono. I dobro pazi na svoju ovcu. I tada je sretan i sve se zvijezde umiljato smiju. Ponekad pomisli kako je čovjek katkad rastresen. Ili što ako je jedne večeri zaboravio stakleno zvono? Ili se možda ovca noć tiho i šuljala? Tada se svi zvončići pretvaraju u suze. Eto, to je velika tajna. Za sve vas koji isto tako volite maloga princa, sve na svijetu se mijenja. Ako je negdje... Bog zna gdje. Neka ovca koju poznajemo ili ne, pojela jednu ružu. Pogledajte u nebo. Upitajte se, je li ovca pojela ružu ili nije? I vidjet ćete kako se sve mijenja.
a niti jedna odrasla osoba nikada neće moći razumjeti koliko je to važno.